Lijep pozdrav u TV komentaru, poštovani gledatelji. Danas smo s vama, komentiramo aktualnosti na državnoj i lokalnoj razini. Naš današnji gost komentator je Zlatko Ahić iz Domovinskog pokreta, vijećnik u Županijskoj skupštini Osječko-baranjske županije i zamjenik predsjednika Komisije za prostorno uređenje i zaštitu okoliša. Hvala vam na dolasku i dobro nam došli. Hvala vama na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. Da, evo, vaše stranačke kolege danas u Osijeku održali konferenciju za novinare na kojoj su izrazili sumnju u manipulaciju s nedavno objavljenim preliminarnim rezultatima analize tla i usjeva nakon velikog osječkog požara. Nema, kažu, šanse da višednevni crni dim iz gorjele plastike nije izazvao nikakvo zagađenje, pa idemo evo krenuti s tim kakav je vaš osobni stav po tom pitanju. Pa ono što mogu reći je da fokus nakon tog požara koji se dogodio u Dravi Internacional u Brijestu u širem okruženju Osijeka, odnosno na području Osječko-baranjske županije, treba staviti na dvije stvari. Prva stvar je da se zaista dobiju pravi konačni rezultati ispitivanja uzorkovane vode, tla i zraka. I onda mi možemo tek pričati šta se dogodilo nakon tog požara i za vrijeme tog požara. Međutim, mi vidimo da je prošlo već više od 30 dana, mi još uvijek nemamo nikakve rezultate. Na što je došlo? Nažalost, došli su preliminarni rezultati koji ništa ne znači. A ti preliminarni rezultati pokazuju, karikirano rečeno, da je voda, tlo i zrak bolje kvalitete nego što je bilo. I onda gledali smo priloge vaših kolega na STV-u, gdje pitaju ljude šta misle o tome. Ljudi su otvoreno, bez ustručavanja, rekli da ne vjeruju tim rezultatima i da ih se obmanjuje. Ja sam isto, neću reći siguran u to, ali sve to što se događa, što još uvijek nemamo nikakve rezultate, budi sumnju šta se zapravo dogodilo. Zaista je nevjerojatno da taj proces toliko dugo traje. I to je po meni problem. I to je jedan smjer u kojem treba ići. A drugi smjer je odgovornost vlasnika. I mi smo svi bili svjesni situacije kada je došlo do požara, kako je župan Anušić nastupio. On je odmah postigao jednu retoriku koja je išla direktno na vlasnika tvrtke Drava Internacional. On je odmah rekao da je tu bilo i previše plastike, da je bila upitna vrsta plastike koja se tamo odlagala i da se sve to skupa nije smjelo dogoditi. Kasnije smo vidjeli da je ta retorika splasnula i jednostavno je iščezla. O tom slučaju, odnosno odgovornosti vlasnika, se više ne govori. I sad ono što sam rekao, prvi pravac je dobivanje rezultata, drugi bi bio istraga, odnosno odgovornost vlasnika. Jer ako mi moramo utvrditi da li je sve napravljeno u skladu sa zakonom, sa regulativom, da li su vrsta plastike, količina plastike i skladištenje unutar tog kruga Drava Internacional bili u skladu i sa zakonskom regulativom i elaboratom zaštite od požara. Jer sami vatrogasci su svjedočili da prilikom gašenja požara imali su otežan pristup, jer su koridori koji su trebali biti unutar tog otvorenog skladišta bili preuski ili ih uopće nije bilo. I oni jednostavno nisu mogli prići i pristupiti da bi taj požar ugasili na način kako bi to bilo da je vjerojatno rađeno u skladu s elaboratom zaštite od požara. Ono što isto treba naglasiti, župan Anušić je na predzadnjoj skupštini rekao da, naravno, podrška vatrogascima i zahvala za doprinos, za sve što su učinili, što su možda spriječili veću katastrofu. Sam župan Anušić je rekao da požar koji je prijetio jednoj hali u kojoj se nalazila toksična eksplozivna tekućina, da bi pitanje šta bi se onda dogodilo da je to eventualno eksplodiralo. Znači, mi imamo čitav niz pitanja, a za sad nemamo nikakve odgovore.
I to je ono što muči sve nas, sve žitelje Osječko-baranjske županije. Jednostavno tražimo da nam se istina servira kakva god ona bila. I kad mi to propitkujemo, onda opet gospodin Plenković na neki način docira i kaže da se na istoku Hrvatske neke stranke bave stjecem okolnosti. Ja sam tada i na skupštini rekao da budući se taj stjecaj okolnosti događa na području Osječko-baranjske županije i da ja kao vijećnik koji sam izabran na tu časnu funkciju imam pravo i dužnost o tome govoriti, ja ću o tome govoriti. I ja jedino mogu pitati gospodina Plenkovića gdje je on bio sve ovo vrijeme, kako to da ga nije bilo više 30 dana, da nije imao potrebu doći na najveće požarište koje se ikad dogodilo na prostoru istočne Hrvatske. Da, uistinu nije, nije malo. Kakvu on poruku šalje svojim, znači svojim biračima, odnosno žiteljima naše Osječko-baranjske županije? To je pitanje za njega. Kakvu poruku šalje? Evo, koje je vaše mišljenje? Pa, stvarno ne znam šta bi rekao. Po meni, sjetimo se kada je Biden, kada je bio onaj veliki požar na Havajima, isto su ga prozivali kako to da nije došao, pa na kraju čovjek otišao, obišao je to područje. Naravno, ne možemo uspoređivati ta dva požara, tamo su stradali ljudi, velika imovina i tako dalje, ali čovjek je došao na požarište. Postavljamo pitanje koji je to razlog da spriječava našeg premijera da dođe na ovo najveće požarište koje se dogodilo u istočnoj Hrvatskoj. Ne vidimo ni jedan razlog. Svi su se izredali. Da li on smatra da je to politizacija, ne znam, ali od Mosta, SDP-a, pa na kraju i nas, ili smo zabrinuti za naše zdravlje, zdravlje naše djece, pitamo šta se tu dogodilo. Niko nam ne odgovara. Da, a građani evo hoće i trebaju odgovore zapravo. Pa naravno. Znači, građani jednostavno traže odgovore i to ništa nije čudno. Kažem, ponavljam, vraćam se na ovu vašu anketu što je bila. Ljudi su bez ikakve zadrške rekli da ne vjeruju tim preliminarnim rezultatima i smatraju da ih vladajući obmanjuju. Meni se čini kao da su pušteni probni baloni sa ovim, da tako kažem, preliminarnim ispitivanjima, da vide kako će javnost reagirati. Javnost je reagirala izričito negativno prema tim probnim balonima. Da, a koliko se razumijete možda u tu samu kemiju i moguću ovoj opasnosti od samog tog požara, odnosno plastike? Pa odmah ću se ograditi da nisam kemičar, da se ne razumijem, ali ono što sam uspio pronaći i na internetu i sa kolegama, recimo konkretno sa kolegom Dobrovićem, mm-hmm, koji je član naše stranke, to sve skupa komentirati. Činjenica je da plastika u tom nepotpunom izgaranju, a tu se radi o nekakvih 450 do 500 stupnjeva, se ne rastvara do kraja i jednostavno ostaje u zraku i te mikročestice su i u zraku i u tlu i na kraju prodiru u podzemne vode. Znači, to nije priča koju treba gurnuti po tepih, zaboraviti, nego jednostavno s tim se treba ozbiljno uhvatiti, a što više vremena odmiče, naša sumnja sve više raste, da tako kažem. Da, na toj konferenciji današnjoj vaše stranke govore je bilo i o još nekim detaljima vezano za ovaj slučaj, pa evo predlažem da čujemo to izvješće, onda prokomentiramo zajedno u studiju. Evo molim dakle režiju da nam pusti prilog, pa se vraćamo našem razgovoru. Od požara je podsjećaj u Domovinskom pokretu prošlo već gotovo mjesec i pol dana, a tvrtka normalno radi kao da se ništa nije dogodilo. Dovozi se nova plastika i prerađuje u pogonu, a građani i dalje čekaju na prave i konkretne informacije. Ovim putem bih podsjetio sve ljude, da li doista misle da je od onog ogromnog dima koji se danima nadvio nad Brijestom i okolicom grada, da li doista misle da u tom nije bilo nikakvih štetnih sastojaka? Te analize koje jesu objavljene, u njima vidimo da vrijednosti nisu sporne, no nameće se pitanje jesu li vjerodostojne. I to je jedna od stvari na koju želimo ukazati. Imam osjećaj da građani zapravo niti ne vjeruju nalazima ovoga inspektorata koji je dao nalaz takav kakav je dao,
očigledno da bi na određeni način zaštitio i sam sebe. Iz DP-a ističu i dokument Ministarstva zaštite okoliša iz 2017. godine kojim se odbija zahtjev osječkoj tvrtki za izdavanje okolišne dozvole za postrojenje za obradu neopasnog otpada. To je javno dostupan dokument gdje se razvidno vidi da oni takvu suglasnost od ministarstva nisu niti dobili, odnosno od Ministarstva zaštite okoliša i energetike nisu niti dobili. Pa se postavlja pitanje kako je onda taj podatak nekako izmakao iz pozornosti javnosti i na kraju nam se dogodilo to što se dogodilo. Posebno znakovitom smatraju u Domovinskom pokretu šutnju lokalne HDZ-ove vlasti nakon inicijative o proglašenju ekološke katastrofe i zahtjeva Domovinskog pokreta za održavanjem posebnih tematskih sjednica. Ono što bih ja ovdje apostrofirao je da, znači, od cijelog kluba Hrvatske demokratske zajednice niko mi se nije javio ni na način da je uopće primio mail. Ta šutnja meni onako znakovito govori o tome da je zapravo cijela priča na neki način farsa i da su oni već tada imali određene migove kako će izgledati to izvješće Državnog inspektorata. I zapravo onda su mi upitni i ovi pozivi lokalnih HDZ-ovaca za proglašenje ekološke katastrofe, jer mislim da je zapravo sve bila predstava za javnost, a da je zapravo, evo, to možemo vidjeti iz postupka premijera, koji uopće nije došao u Osijek, evo, ovih mjesec dana od tog požara koji se dogodio, i za njega je to očito ne tema. A neodvojivom pričom uz ovaj slučaj u Domovinskom pokretu smatraju i tvrtku za gospodarenje otpadom Ekos, za koju se kaže iz županijskog proračuna godišnje izdvaja 1,5 milijuna eura ili 11,5 milijuna kuna. Ima, kažu, plaćenog predsjednika i člana uprave, 6 zaposlenih, plaćeni nadzorni odbor, a novog regionalnog odlagališta otpada na Orlovnjaku, zbog čega je i osnovana, i dalje nema ni na vidiku, dok se velika lončarica pretvara u tempiranu bombu nove ekološke katastrofe. Znači, imamo direktora u firmi koja se ne bavi svojom osnovnom djelatnošću, i već sam to na jednoj tiskovnoj govorio, očigledno da je bitno da je bitno zapravo financirati kampanje, kao što je obiteljska firma financirala kampanju Mosta, očigledno da je bitno čiji si kum, i u konačnici ono što je najbitnije, da imaš stranačku iskaznicu HDZ-a, onda možeš trošiti 11,5 milijuna kuna, a s druge strane ne obavljati djelatnost za koju si osnovan i stvarati nove potencijalne probleme u gradu Osijeku, u cijeloj Slavoniji i Baranji. Velika lončarica odavno je trebala biti povijest, a Orlovnjak moderno i suvremeno regionalno odlagalište otpada, zaključuju u Domovinskom pokretu. Evo nas ponovno natrag u studiju. Ovaj dio oko analize i požara smo već, evo, iskomentirali. Možda samo ovaj politički kontekst, prikrivali po vama uistinu aktualna HDZ-ova vlast stvarnu štetu od požara? Naravno da je bilo suludo da ja kažem da prikriva, ali ponavljam, vrijeme pokazuje, znači, prošlo je previše vremena, prošlo je više od mjesec dana, mi nemamo rezultate. Imamo preliminarne rezultate koje ništa ne znači. Što više vremena bude proticalo, to će biti sve više sumnje. Znači, smatram da vladajući moraju što prije prezentirati, opet ponavljam, istinu kakva god ona bila. Da. To je njihova dužnost. Da. Idemo sada i na ovaj drugi dio za kojega vi u Domovinskom pokretu, evo, tvrdite i smatrate da je neodvojivo, pitanje tvrtke Ekos, velike lončarice i regionalnog odlagališta otpada na Orlovnjaku. Nedavno ste, evo, i osobno potegnuli to pitanje na sjednici Osječko-baranjske županijske skupštine. Pa ja već neko vrijeme otvaram tu temu, ne bi li ta tema došla do šireg građanstva, jer je zaista nevjerojatno šta se događa sa firmom koja se zove Ekos. Ja sam na skupštini upozorio da način na koji se rješavaju problemi upravlja situacijama na lokalnoj i županijskoj razini, a pod pokroviteljstvom Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, te Fonda za zaštitu okoliša nije dobar. I to sam potkrijepio činjenicama da lončarica, znači da regionalni centar za gospodarenje otpadom Orlovnjak
čiji je osnivač Vukovarsko-srijemska županija i Osječko-baranjska županija u omjeru 37-63%, a EKOS upravlja regionalnim centrom za gospodarenje otpadom i Lončarica Velika kojom upravlja Unikom, a osnivač je grad Osijek. Vidimo šta se događa kad se ne koordiniraju ta dva projekta i kada se kad se tim projektima ne upravlja. Ja sam tada rekao da ćemo mi vjerojatno za 2-3 godine imati problem kad se bude shvatilo da i privremeno odlagalište Lončarica Velika, ali ono je privremeno od 95. godine, da to odlagalište kada njen kapacitet bude iskorišten, mi nećemo imati gdje odlagati otpad. Ja sam čak to komentirao i na ovom javnom izlaganju prijedloga izmjene generalnog urbanističkog plana Osijeka koji je bio krajem 10. mjeseca i upozorio sam strukture da nađu alternativno odlagalište da ne bi to bilo navrat na nos. I ja ću sada moram ponoviti priču da bi naši gledatelji to što bolje znali, jer s kim god pričam, oni prvo ne znaju što je EKOS, a kamoli čime se bavi i kakva je tu uopće problematika prisutna. Znači, firma EKOS je osnovana 2009. godine i njena osnovna djelatnost je gospodarenje otpadom. Oni su trebali realizirati i napraviti regionalni centar za gospodarenje otpadom, kojih u Hrvatskoj prema zakonu o održivom gospodarenju otpadom, prema regulativi koju smo potpisali sa Europskom unijom, trebalo je napraviti 11 regionalnih centara. Tri su napravljena, četvrti je u fazi izgradnje. Znači, nije nemoguća priča, ti centri se radi i završavaju. I ono što je bitno ovdje naglasiti, taj regionalni centar je trebao biti završen prošle godine u travnju mjesecu, a ja sam sad na predzadnjoj skupštini pitao i župana i kako je moguće da mi, znači da je centar treba biti gotov prije godinu dana, a mi još uvijek nemamo projektnu dokumentaciju na temelju koje bi se taj centar radio. Znači, nemamo potpunu projektnu dokumentaciju. Pa sam onda rekao da sam iščitavajući javne natječaje vidio da je u rujnu ove godine objavljen natječaj za uslugu izrade studije izvedivosti i idejnog rješenja kogeneracijskog postrojenja. A to je preduvjet da bi dobili, znači da bi uopće napravili glavni projekt, a na temelju tog projekta onda i sve potrebne dozvole. Ono što sam također naglasio da tvrtka EKOS, znači čija je osnovna djelatnost da se bavi zbrinjavanjem komunalnog otpada, ona je godišnje trebala zbrinjavati 60.000 tona otpada. Međutim, ona evo u svih ovih 14 godina nije zbrinula niti kilogram otpada, a neće ni vjerojatno u sljedeće 4 godine. Također sam istakao činjenicu i porazne podatke da je taj regionalni centar, znači njegova vrijednost procijenjena na 630 milijuna kuna, koje smo nesposobnošću vlasti na lokalnoj, županijskoj i državnoj razini ispustili. Znači, to se otvoreno mora reći da je to nesposobnost, da se taj regionalni centar nije napravio, a novac je bio na raspolaganju. Ma kako je to moguće? Pa ja sam to i prošli put u vašoj emisiji rekao da ne mogu shvatiti da se tako šta događa, jer novce su mogli povući. Znači, novce su imali na raspolaganju, ali ponavljam, nesposobnost je učinila svoje. Da li je to sada prevladalo na lokalnoj, županijskoj ili državnoj razini ili istovremeno sve tri, ne znam. Neću sad spominjati onu čuvenu vertikalu iz predizborne kampanje, ali oni to nisu napravili. I znači, ispustili smo 630 milijuna kuna. Sljedeća stvar, da ćemo platiti penalizaciju, jer to nismo napravili, a obvezali smo se. Ko će platiti? Znači, Republika Hrvatska, državni proračun, svi mi. To je problem. Druga stvar koju treba stalno isticati je ovo što je kolega Sobol rekao, da mi iz proračuna Osječko-baranjske županije izdvajamo 1.275.000 kuna svake godine. Eura. A 170.000 eura. Znači, izdvajaju se poprilični novci za rad, pod navodnicima, EKOS-a. I ono što sam ja na zadnjoj skupštini onda ironično rekao, jer više ne znam kako dopret do gledatelja, da se tom već jednom stane na kraj, tada sam rekao da nije sve tako crno, da postoji
znači da postoje poslovni prostori, da postoje upravljačka struktura, da imamo upravni odbor, nadzorni odbor, skupštinu društva, predsjednika uprave. I ono što je najgore, svi su zaključili, to moram citirati, kada su se pozivali na izvješće za 2022. godinu, da s obzirom na sve navedeno, rezultati rada EKOS-a su uspješni. Ja sam onda jednostavno nisam mogao odšutiti i tražio sam da u buduće ljudi koji vode takve tvrtke, znači da imaju pravo i obvezu, da jednostavno budu odgovorni prema svojim osnivačima, u ovom slučaju to Osječko-baranjska županija. Jer odgovornost podrazumijeva preuzimanje posljedica. I ako su radili dobro, ostaju, u suprotnom odlaze. Jer ponavljam, mi nažalost sa ovakvim načinom rada nećemo napraviti iskorak. Mi nećemo našim budućim generacijama pokazati kako bi se trebalo, koji su to obrasci ponašanja, razmišljanja i djelovanja koji bi oni trebali prihvatiti. I jer ovaj primjer EKOS-a to definitivno nije. Jer tu vidimo da od 2009. pa evo do 2026. se ne događa ništa, a novci se izdvajaju. To je problem. Da, ima li tu ikakvih mehanizama i što mi kao društvo možemo u takvoj situaciji, kako nekoga pozvati na odgovornost i kako nekoga kazniti pod navodnicima za neizvršavanje onoga za što je uredno plaćen? Pa u ovoj situaciji naš jedini alat je da javno progovaramo. Znači mi u ovom trenutku nemamo nikakve druge instrumente da bi nekoga mogli kazniti na način da ako nisi odradio svoju osnovnu zadaću, a to je gospodarenjem otpadom, da nisi izgradio taj regionalni centar, ti odlaziš. Nek dođe neko drugi koji je sposobniji. Mi za sada, dok smo u opoziciji, na to možemo samo upozoravati i o tome govoriti. I što više o tome govorimo, ja se nadam da će onda se neke stvari i rasvijetliti. Jer je zaista nevjerojatno da ta firma toliko dugo opstaje, da se svake godine uplaćuje iz proračuna za njihovo djelovanje, a šta oni radi, ja zaista ne znam. Da, i javnost, kažete, i sami za to zapravo ni ne zna. Pa evo, ja s kim god sam pričao i komentirao, kad sam rekao ono EKOS, mislio sam da ljudi znaju priču, međutim, pitaju me šta je to EKOS, s čime se oni bave i onda kad im takve stvari ispriča, što je njima nevjerojatno. Da, a što će biti sa tom velikom lončaricom? Ona je, kažete, uistinu evo, bila samo privremeno rješenje. Sada su nove dozvole stigle evo ove jeseni ili krajem ljeta za njezno proširenje. Znači, ja sam doneo naslovnu stranicu elaborata zaštite okoliša. Ono što je za pohvalu, što su u gradu prepoznali problem, shvatili su da ovaj regionalni centar za gospodarenje otpadom neće biti gotov i oni su izradili elaborat zaštite okoliša čija je osnovna svrha povećanje kapaciteta. Radi se o povećanju od nekakvih 170.000 kubika, a s obzirom na to da se na lončarici otprilike godišnje odlaže 40.000 kubika, to vam je otprilike period od 4 godine. I tu imam rješenje od Ministarstva Republike, znači Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja od 3. kolovoza za 2023. gdje oni odobravaju tu namjeravanu izmjenu zahvata. Ono što sam na skupštini rekao i što ću ponovo ovdje isto naglasiti, budući da je ta parcela formirana, da se tamo nalaze deponije kao takve, i prema prvobitnom elaboratu iz 2015. tamo se moglo ići do kote 113,5 metara. Nad morem nama ta kota ništa ne znači dok ne znamo koliki je okolni teren. Okolni teren je 90 metara nad morem, što znači da su oni to brdo napravili otprilike 27 metara. Kako je sada kako su ti depo ograničeni i budući da su preblizu stambenim objektima, čak u onom, da tako kažem, radijusu bliže od 500 metara, njima nije preostalo ništa drugo nego da tu deponiju grade u visinu. I onda se dogodilo da će povećanje kapaciteta biti izvedeno na način da se brdo poveća za 70%. Sa onih prijašnjih 113,5 metara ide na 137, čini mi se, metara i to će biti ukupna kota od 47 metara. Ja sam onda i na skupštini rekao da je to
da bi dobili slikovito primjer kolika je to zgrada. To je kao zgrada, recimo, crvena zgrada na Trgu Slobode ili Hotel Osijek. I onda sam isto ironično rekao da ako to brdo smeća bude i dalje rastlo, da ćemo imati najbolji vidikovac u Slavoniji s pogledom na cijelu Slavoniju i Baranju. A mnogi su mi rekli, isto humoristično, ironično, daj reci pa ćemo tamo napraviti nekakvu žičaru pa da djeca uče prve skijaške korake. Nažalost, moramo se sprdati takvim stvarima i smijavati, jer je zaista nevjerojatno šta se događa. Ono što je isto tako bitno za naglasiti, na toj javnoj raspravi ja sam samo predlagatelja upozorio da vodi računa da bi mogli imati situaciju da ukoliko ne budemo imali alternativno odlagalište otpada, da grad Osijek neće imati gdje odlagati otpad. Iako samo zbrinjavanje otpada je u odnosu recimo na Zagreb daleko ispred, i sa reciklažnim dvorištima i sa načinom odvoza tu zamjerki nema, ali mjesto na koje se odlaže, nažalost, je još uvijek Lončarica Velika, a ne ovaj moderni centar koji smo već odavno trebali imati. Da, i sada smije dakle samo ići u visinu, ništa u širinu. Samo u visinu, tako je izdan, tako glasi elaborat, tako je izdano rješenje. Točno su definirani pokosi, oni moraju biti blagi da ne dođe do neke kolizije, urušavanja itd. Da, a zašto tvrdite da je to na neki način temperana bomba za novu ekološku katastrofu? Pa problem je sljedeći. Kod razgradnje tog otpada stvaraju se određeni plinovi, najopasniji i najeksplozivniji je metan. I ukoliko nema, ako ste vidjeli na tim brdima otpada, uvijek postoje nekakve cijevi kroz koje dolazi do odplinjavanja tih plinova kako ne bi došlo do velike koncentracije itd. To je jedna vrsta problema. Druga vrsta problema je činjenica da je to odlagalište otpada preblizu stambenim naseljima. Mi znamo da su valjda 2014. i 2015. sami stanovnici okolnih naselja se bunili protiv tog odlagališta kad će se to više zatvoriti, jer su oni tada prikazivali rezultate ispitivanja koji su se pokazali puno, odskakali su u odnosu na nekakve normalne, uobičajene rezultate. No. Tako da, upravo iz tog razloga to može biti tempirana bomba ako se tom lončaricom ne upravlja na način kako se inače upravlja odlagalištima otpada. Da, dobro, zaključno, imali ikakvih naznaka da bi se to regionalno odlagalište na Orovnjaku konačno počelo? Ja sam zadnji put pitao župana Anušića da li on meni može reći da ćemo mi 2026. otvoriti svečanu vrpcu i reći da smo napokon napravili regionalni centar. Samo je kratko rekao ne. No. Ja zaista ne vidim šta se sada opet događa, da li oni misle odustati od toga, zaista ne znam, ali činjenica da oni već sada znaju da 2026. neće biti otvoreno. Da, bilo je onih problema na gradskoj razini sa onim austrijskom tvrtkom i tim penalima. Jesmo li to izbjegli što se tiče samog? To sada nisam gledao, zaista ne znam, ali znam da je bilo i na toj razini. Da li su tu ostali nekakvi repovi, zaista ne znam. Da, ključna je neodgovornost. Po meni je ključna riječ neodgovornost i znači preuzimanje posljedica. Ako si dobro radi, ostaješ. Ako ne radiš, dobro odlaziš. Da, idemo još malo prokomentirati neke druge teme. Htjeli smo to s vama, nemamo baš puno vremena. Evo, vrijeme nam je praktički već, da, približava se polako kraju. Bliže nam se vukovarska obljetnica. Kako komentirate cijelu ovu, da tako kažemo, histeriju koja se povela oko plakata za kolonu sjećanja? Pa jedna stvar koju bih rekao, to je da sam imao osjećaj kao da sam se probudio, kad sam vidio svu tu priču, kao da sam se probudio pred Univerzijadu 1987. godine, kad je ista takva priča bila, kada su pravovjerni komunisti, one bivše Jugoslavije, jednostavno na sve moguće načine htjeli zabraniti da Univerzijada počinje sa početnim slovom U. I onda su se dosjetili, tu im se mora odati priznanje, bili su vrlo maštoviti. Oni su tada napravili izborni plakat za Univerzijadu sa ćiriličnim stiliziranim slovom Y, koje u biti se čita kao slovo U. I to je bila prva i jedina Univerzijada, nikad prije, nikad poslije, niti jedna Univerzijada nije započinjala sa slovom Y.
I ja vama isto mogu reći, kao što sam i mnogim svojim prijateljima i kolegama rekao, da razumijem opsesiju i histeriju, da tako kažem, u onom vremenu zbog slova U, ali ono što ne razumijem da se to sada događa u modernoj Republici Hrvatskoj. Jer i jedino što mogu reći, čini mi se da su sinovi nastali gdje su očevi stali. Znači, biologija učinila svoje, očeva više nema, osim Anolića, a ostali sinovi nastavljaju u tom, da tako kažem, mentalitetu, jer ispada bez nekakve dublje analize kao da se samo strukture vlasti preodjenule dresove. Ja imam takav dojam, jer ne znam čemu ta paranoja i ta obsesija. Vi kad gledate taj vukovarski plakat, vi možete vidjeti istaknuto slovo U samo ako čitate onu horizontalnu rečenicu gdje kaže u Vukovaru i u dobro i u zlu. Međutim, nije plakat samo horizontalna rečenica, već i riječ Vukovar koja ide vertikalno. I to je sve složeno u obliku križa. I u tom plakatu jedino što se ističe je slovo V koje ima oblik i dimenzije kako je već dobilo godinama, ne znam točno koje godine tako slovo V napravljeno, gdje je gradonačelnici i vijećnici Vukovarsko-srijemske županije to istaknuto slovo V nose i zna se šta ono predstavlja. Tako da zaista ja ne znam, meni jednostavno nije jasna ta paranoja koja se dogodila. Čuli ste premijera Plenkovića koji evo, na neki način optužuje vašeg predsjednika stranke Penavu za evo, na neki način politiziranje na žrtvi Vukovara i da je to na neki način evo, posljednja prilika da dobije svjetla reflektora pred predstojeće izbore. Pa ono što bi ja pitao gospodina Plenkovića, kako mu ne smeta bacanje vijenca od njegovog koalicijskog partnera u Dunav. I 17. dan prije tužne obljetnice. I ono što isto gledatelji moraju znati, jer isto u razgovoru sa mnogima sam shvatio da nisu percipirali da Pupovac baca vijenac koji je u obliku srpske trobojnice. Oni su mislili da baca vijenac, kako da kažem, hrvatski. Nije im palo na pamet da baca u obliku srpske trobojnice. I naravno da svi smatraju da to provokacija. To čak se ne može nazvati ni politikanstvo, nego čista provokacija. I šta onda gospodin Plenković kaže? Da mi ne shvaćamo, znači onako s visoka nam docira i kaže da mi ne shvaćamo politiku pomirbe i oprosta i da ništa ne razumijemo. A mi jako dobro razumijemo da on gura režimsku pomirbu, a ne istinsku kršćansku pomirbu. Jer da bi se, jer preduvjet za postizanje istinske pomirbe, da svi zločinci za svoje zločine odgovaraju, za sva ubojstva koja su napravili, za silovane majke, za razorene hrvatske gradove i sela, a također i sami zločinci trebaju tražiti oprost od žrtve da bi im ta žrtva mogla oprostiti. I to je onda istinska pomirba o kojoj mi možemo pričati, a ne ova koju nameće HDZ zajedno sa svojim koalicijskim partnerom SDSS-om. Žalosno je da mi danas živimo u Republici Hrvatskoj gdje još uvijek pričamo o zločinima. Ja bih rađe sad volio da mi pričamo o nastavnoj sportskoj dvorani, o podzemnoj garaži, o revitalizaciji Olta i o tim temama. Međutim, jednostavno nam nameću teme na koje moramo odgovoriti. Mi ne možemo ostati ravnodušni na cjelokupnu priču, a pogotovo sad u situaciji kad nas optužuju da surađujemo s teroristima, a oni u svojoj koaliciji direktno surađuju sa okupacijskim gradonačelnikom Vukovara, surađuju sa strankom koja je nasljednica Srpske demokratske stranke koja je bio osnivač notorni zločinac Goran Hadžić. I ja zaista ne znam šta bi tu više trebao reći. Druga priča je Pupovac kojem oni nikada neće reći ni riječi protivljenja kada on obilazi političke skupove i po Srbiji i po takozvanoj Republici Srpskoj, pa nekada i po Hrvatskoj, gdje se Hrvatska optužuje za ratne zločine, gdje se veličanstvena operacija Oluja proglašava za najveće etničko čišćenje od Drugog svjetskog rata na ovamo. I takih primjera, nažalost, ima nebrojeno. I onda ono što treba razlikovati, Plenković stalno govori o dvije Hrvatske. I zaista postoje dvije Hrvatske. Ja kao primjer navodim
jednu djevojčicu koja je izabrana za potpredsjednicu vlade iz traktorske kolone. I ta djevojčica je sa svojim roditeljima, sunarodnjacima, napustila Republiku Hrvatsku zato što oni tu Hrvatsku nisu ni podnosili ni priznavali. I ta djevojčica, danas žena, riječ je o Šimpragi, ni po čemu nije zaslužila niti dala neki poseban doprinos da bi ona obnašala tu časnu funkciju potpredsjednice vlade Republike Hrvatske. A istovremeno imamo tisuće drugih djevojčica koje su zajedno sa svojim majkama koračale porušenim Vukovarom bez braće i očeva jer su bili ili ubijeni ili su bili odvedeni u koncentracijske logore. I onda pamtimo jednu djevojčicu čija je slika obišla cijeli svijet, ona je koračala te 91. godine Vukovarom. Svi se sjećamo njenog uplakanog lica i ona je postala simbolom vukovarske kalvarije. I tu djevojčicu smo zapamtili kao djevojčicu u plavom kaputiću. Riječ je o vukovarskoj heroini Željki Jurić, koja je sada supruga, majka, književnica i koja je najveća potpora našim braniteljima. I nažalost, zato ponavljam da mi zaista vidimo na djelu dvije Hrvatske, dogod su ovakve vlade, ta heroina Vukovara, nažalost, nikad neće imati priliku postati potpredsjednica vlade. I ono što bih samo za kraj dodao, da svi oni koji zaboravljaju i ne razumiju svoju prošlost, nemaju ni budućnost. Da, puno je, nažalost, i nevine djece stradalo u Domovinskom ratu na području grada Osijeka. Znamo za onu vašu inicijativu da se odgojno-obrazovne ustanove imenuju po njihovim imenima i nazovu po njihovim imenima. Što je s tim? Pa ne znam koliko još vremena imamo, ali u svakom slučaju to je jedna isto dugačka tema. Ukratko ću probati reći dokle smo stigli. Kad sam ja pokrenuo inicijativu, sad će već biti 2 godine i moram reći nisam baš zadovoljan dinamikom kako se to sve skupa kreće, ali ipak kad pogledamo proces da se u 30 godina ništa nije dogodilo, onda moram biti zadovoljan jer očekujem da će se sljedeće godine taj proces završiti. Ono što je bitno istaći, ja kad sam tu inicijativu pokrenuo, ja sam govorio da Osječko-baranjska županija u spomen na tu poginulu djecu napravi iskorak i da sve nove škole nazove po imenima te ubijene djece. Međutim, kad smo mi dobili rezultate popisa stanovništva i kad smo vidjeli da je skoro 400.000 ljudi napustilo Hrvatsku, da je demografska katastrofa u pitanju, shvatili smo da se nove škole graditi neće, a neće ni u skorije vrijeme. I onda je došla ideja da se škole preimenuju. Međutim, ne možete preimenovati škole koje gotovo sve nose imena istaknutih hrvatskih velikana. I onda smo mi išli sa idejom da se umjesto preimenovanja postojećih škola za svaku školu koju je pohađalo stradalo dijete postavi jedna spomen obilježja. To bi bile jedinstvene spomen ploče koje bi bile postavljene na škole. I mi smo kao komisija taj proces i dogovorili i sada čekamo da se jedna druga inicijativa u to uveže, a to je inicijativa koju sam pokrenuo na zadnjoj ili predzadnjoj skupštini Osječko-baranjske županije da se u Osijeku kao središte Osječko-baranjske županije napravi jedna zajednička spomen ploča i jedno sa imenima 39 ubijene djece, ali to moramo neprestano ponavljati, a također da se napravi spomen obilježje. Ono što je bitno istaći, župan Anušić je podržao tu inicijativu. Razgovore sam imao i sa zamjenikom gradonačelnika gospodinom Vulinom, on je također za tu inicijativu. Ja sad samo mogu reći da su i grad i županija partneri u ovom procesu, da smo mi već odradili nekoliko sastanaka, da smo se otprilike dogovorili i za lokaciju gdje bi se taj spomenik i spomen obilježje napravili. To je recimo pozicija Drvengrada. I to je područje gdje bi se djeca igrala i to bi ono što bi također napravili bi takav projektni zadatak da umjetnici iz cijele Hrvatske, Hrvatsko likovno umjetničko društvo pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, Ministarstva obnove, napravljen kvalitetan projektni zadatak da se na te natječaje jave istaknuta imena, da osmisle jednu
ajmo reći, krasnu ideju oko toga i da budemo ponosni da imamo takav spomenik u našem gradu. Još sam samo zaboravio reći, i onda bi se i ove spomen ploče koje bi išle na svaku školu koje je pohađalo stradalo dijete, znači na ulazu u školu bi bila postavljena ta spomen ploča, a sa ravnateljima osnovnih i srednjih škola smo dogovorili proceduru da će se u spomen na tu djecu organizirati razne likovne manifestacije, dramske umjetnosti, sportske aktivnosti i to će biti jednostavno podsjetnik na djecu, nećemo ih zaboraviti nikada. Da, vrlo kratko je na samome kraju. Jedna od vaših poruka je ako nam djeca nisu najveća vrijednost, a pogotovo njihova najvina žrtva, onda smo društvo upitnih moralnih vrijednosti. Pa i zadnji put mislim da sam rekao da tu na tu izjavu nemam šta dodati, da je to jednostavno tako i zaista moramo biti osjetljivi na našu djecu. Da, slažemo se s vama. S tim ćemo evo i završiti vaše današnje gostovanje. Mogli smo i trebali smo otvoriti možda još neke druge teme, ali evo to ćemo onda morati drugom prilikom. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Dakle, pratili ste još jedan TV komentar. Ugodno vam ostatak večera. Lijep pozdrav i doviđenja.